Na južnim obroncima Zagrebačke gore, između padina Sljemena i zelene nam Maksimirske šume, smjestilo se naselje Bukovac. Početkom prošlog stoljeća, vedri i veseli Bukovčani, zajedno sa svojim susjedima, oformili su prvo folklorno društvo na ovom području. Inspirirala ih je ljepota i bogatstvo folklorne baštine njihova kraja, te želja da se to blago sačuva od zaborava. Generacijama koje su došle iza njihovih djedova i baka nastavljaju njegovati i svijetom pronositi folklornu tradiciju Hrvata. Thank you.